gospođa Hrvatin, hvala, hvala ime roditelja, vi ste isto bili ovdje kod nas i onda ste znali i najbolje znate koliko je bitno imati koliko toliko, da tako kažem, udoban smještaj. Tako. U trenucima kada se ostaje uz dijete, ništa nam nije bitno, bitno nam je samo ostati uz dijete. Međutim, već nakon 2, 3 ili 5 sati onda vidimo da je ipak neki komoditet koliko toliko potreban. Nažalost, ne ostaje se samo 2 sata, ne ostaje se samo 5 sati, ostaje se i duže. Hotelje smo imali i ranije, potrebu za ostankom roditelja uz dijete vidjeli smo već davno. Roditelji su nam pomoć, pogotovo sestrama pri liječenju, pri njegi. Međutim, isto tako i roditelji se imaju ukoliko žele pružiti što bolju i odgovarajuću njegu, moraju biti odmorni, ne mogu biti umorni. Fotelje koje redovito zanavljamo su, nažalost, potrošna roba. Fotelje se korištenjem normalno pohabaju, unište se i nakon nekog vremena potrebno ih je obnoviti. Ova donacija je zapravo na tom tragu i hvala vam. Ono što treba reći da mi svi ovdje zapravo željno očekujemo završetak radova na zgradi bolnice za majku i dijete, pa će biti tijekom iduće godine. I da ćemo u tom trenutku se oprostiti od ovih starih prostorija koji koliko god bili za njih emotivno vezani, nisu baš najprikladniji za najodgovarajuće liječenje, odnosno smještaj, odnosno njegu. Hvala svima koji su omogućili da se ta bolnica sagradi u tako kratkom vremenu i nadam se da ćemo se viđavati i u buduće. Hvala vam. Pa evo, iznimno smo ponosni što dobivamo posebne fotelje koje će unaprijediti rad s našim najmanjim pacijentima. Poruka je ne samo u materijalnom pogledu kao nešto što je vrlo korisno, nego je poruka podrška zajednice i socijalne osjetljivosti naših partnera i na tom im zahvaljujemo DPD-u. Ja sam Dijana Hrvatin, ja sam regionalna voditeljica DPD-a regije Istra i Kvarnera. Izrazito mi je zadovoljstvo biti prisutna na ovako jednom lijepom događaju kao što je donacija. DPD je svojim poslovnim rezultatima to omogućio i zato apeliram i na sve druge firme koje su u mogućnosti da naprave i slijede naš korak. Mi smo se ovaj put odlučili za donaciju fotelja, 24-satnu prisutnost roditelja u bolnici koja je izrazito važna djeci u najtežim trenucima i momentima. Pa u ime djelatnika klinike za pedijatriju, svih naših sadašnjih i budućih pacijenata, ja se od srca zahvaljujem na ovoj donaciji. Mislim da o vrijednosti donacije nije potrebno previše govoriti jer je mogućnost boravka roditelja uz dijete u teškim trenucima hospitalizacije uistinu neprocjenjiva. I ovom ćemo donacijom zapravo omogućiti roditeljima naših malih pacijenata barem mrvicu odmora koju oni u tim trenucima itekako zaslužuju. Hvala od srca.